nenaslovljena. Govoriš i govoriš i govoriš istinu. Govoriš danju i noću, sve dok si budna govoriš te govoriš. Tvoj glas izbija i raspršuje se. Smrt od prije 20 godina dolazi i odlazi kao vrijeme. Mnoge si izgubila, ali njihovi mrtvi dusi su s tobom. Odustaješ od svakodnevice kako bi se pridružila njihovu vapaju, ali nema odgovora, niti jednoga. Govoriš i govoriš i govoriš istinu, govoriš danju i noću, sve dok si budna govoriš te govoriš. Tvoj glas izbija i raspršuje se. Rano od prije 20 godina i dalje krvari, svjetlo crvena, nalik životu. Voliš svakodnevicu, ali radije pratiš duhove. Obećavaš tražiti istinu s njima, ali na putu nema svjetla, nikakvoga. Govoriš i govoriš i govoriš istinu. Govoriš danju i noću, sve dok si budna govoriš te govoriš. Tvoj glas izbija i raspršuje se. Pucnjava od prije 20 godina i dalje prožima tvoj život. Zauvijek živiš u smrti. Voliš svoju ženu, ponosan si što ostaje s tobom u tami, dopuštaš joj da radi što želi, da piše za tebe poslije smrti, ali u njezinim stihovima nema zvukova, niti jednoga. 4. rujna 2000.